Dolazimo do Osijeka, u gradu na Dravi. Čeka nas naša Marina Gantar. Lijep pozdrav iz Osijeka. Iako je kiša na istoku Hrvatske prestala, vodotoci se smiruju, neka područja u Slavoniji još uvijek imaju problema sa poplavama, riječ je o Našičkom i Đurđenovačkom području. Tako smo u Bokšić Lugu zabilježili velike probleme jer voda polako nadire ljudima u kuće, ceste su poplavljene, mještani kažu za sve su krive mjerodavne službe koje na vrijeme nisu odradile svoj posao. Stoga su se mještani organizirali zajedno sa vatrogascima, punili su vreće s pijeskom kako bi organizirali privremene nasipe. Također mještani nam kažu da će također biti problema sa usjevima, međutim čak i na onim dijelovima Slavonije koje nemaju problema sa poplavama, ratari nam kažu da će biti također problema sa usjevima zato što kiša utječe na pšenicu, jer osim bujanja pšenice ratari bilježe i bolesti na toj kulturi. Za ovog godišnju sjetvu ratari kažu za sada da je počela puno prije i nikada skromnije. Istodobno priroda je ove godine uranila sa buđenjem, što se, kažu nam ratari, najbolje vidi na usjevima. Za današnji dan od događaja izdvajamo sastanak koordinacije načelnika i gradonačelnika sa područja Osječko-baranjske županije. Prije toga sastanka u zgradi Osječko-baranjske županije bit će potpisan i ugovor o asana bunara, a također možemo istaknuti da se danas organizira veliko natjecanje osnovnoškolaca Osječko-baranjske županije pod nazivom Sigurno u prometu. To natjecanje počinje sa teorijskim dijelom već u 8 sati u Osječkom domu tehnike, a u 9 sati počinje praktični dio, naravno na biciklima. Taj dio počinje u sportskoj dvorani Zrinjevac. Proglašenje pobjednika očekuje se točno u podne, kada će biti dodijeljene i prigodne nagrade. Toliko za ovo javljanje iz Osijeka. Idemo mi sad lijepo do Osijeka, do Slavonije. Lijep pozdrav iz Osječkog KBC-a. Nalazimo se na klinici koja je jedina klinika na kojoj se raduju kada čuju plač pacijenta, odnosno plač novorođenčeta. Nalazimo se u rađaonici i profesora doktora Šijanovića, koji je zamjenik predstojnika klinike za ginekologiju. Pitamo, zašto se vi radujete kada čujete plač maloga pacijenta? Pa radujemo se svi, mi zdravstveni djelatnici, a naravno prvenstveno majka i roditelji kad čuju taj krepki, zdravi plač djeteta, a mi isto tako, ili završio je normalan porod, a on nam daje i puno informacija o samom zdravstvenom stanju djeteta, zrelosti pluća i svih drugih vitalnih organa. Tako da je taj krepki plač djeteta nama jedan vrlo važan znak. Posla ovdje imate jako puno. Koliko poroda imate na godinu? Poroda imamo oko, prošle godine smo imali 2400 poroda, a kreću se negdje između 2500 i 2400, tako otprilike godišnje. Ovdje se također posebnim načinima mjeri kvaliteta zdravstvene zaštite. Mi smo u specijaliziranim boksovima, ovo je jedan od njih, vidimo da je to izuzetno tehnički opremljeno. Kako se mjeri ta kvaliteta zdravstvene zaštite? Kvaliteta zdravstvene zaštite u trudnica mjeri se kod nas perinatalnim mortalitetom. Prošle godine smo imali čak nešto ispod 5 promila, točno 4,21 promil, što je zadovoljavajuće, u skladu je sa zapadnoevropskim zemljama, a to je rezultat kvalitetne zdravstvene zaštite žena, a osim toga i zdravstvene prosvjećenosti žena koje moraju dolaziti redovito na kontrole. Znači, tu nije samo uključena naša klinika, nego uključena i kompletna primarna zaštita, odnosno svi ginekolozi u ovoj regiji. A ovo je jedan od rijetkih kliničkih bolničkih centara gdje trudnice mogu birati. Što mogu birati, reći će nam Petra Debeljak, koja je glavna sestra rađaonice. Naše trudnice mogu izabrati, znači imaju na izbor način dovršenja poroda. Inače, još uvijek je najzastupljeniji klasični način poroda u krevetu, međutim one mogu se odabrati komplementarne, odnosno alternativne metode poroda, ili nazovimo ih prirodni porod. Što tu spada, znači boravak na opstetričkoj lopti koje je u tijeku prvog porodnog doba, koje je trudnicama najteži, odnosno rodiljama, i najteže ga podnose. Za dovršetak poroda se mogu odlučiti da se dovrši porod ovako u sjedećem polu, na stolcu, u čučećem na stolčiću ili u vodi. Znači, njima ostaje izbor, naravno u skladu sa njihovim zdravstvenim stanjem i sa trudnoćom.
A s nama je gospođa Jadranka Janković, koja je predsjednica Hrvatske udruge primalja za Osječko-baranjsku županiju. Evo, recite, koji su vaši planovi? Pa evo, naši planovi uvijek idu u smjeru nekakve edukacije. Za sada Europska unija od nas traži visoko obrazovane primalje i mi se trudimo na tom planu da za sad zadovoljimo te potrebe. To je u procesu, radimo na tome i nadamo se da ćemo uspjeti. I naravno, za kraj pitamo vas, koja je poruka mladim roditeljima, mladim majkama? Pa evo, poruka je da ćemo se mi i ovdje u Osijeku truditi otvoriti studij primaljstva. Hvala vam lijepo, evo, zahvaljujem svim sugovornicima i toliko u ovom javljanju iz Osijeka. Lijep pozdrav!